Ćao drugari, ja sam Jovana Jakovljević i danas ćemo vam predstaviti naše malo, ali znano mjesto, Piskavicu. Ja sam Vanja Purišić. Ovo je naša škola Sveti Ćirilo i Metodije. Nju pohađa 230 učenika. Izgrađena je 1974. godine. Znam da vam je škola preko glave, zato hajdemo na neka zanimljivija mjesta. Ćao, ja sam Nada Purišić. Ovo je naše školsko igralište gdje se igramo i provodimo slobodno vrijeme. U Domu kulture održavaju se razne manifestacije kao i probe folklora. Park je još jedno značajno mjesto gdje se sastajemo i družeći se provodimo lijepe trenutke. Naše mjesto krasi je prelijepi hram Svete Trojice u kojem se održavaju nedjeljne službe kao i probe crkvenog hora. Kuća, mjesto gdje članovi kulturno-umjetničkog društva Piskavica provode najviše vremena. Ovdje se prikazuju običaj i tradicija našeg sela. Kult Piskavica je osnovan 2002. godine i broji 130 aktivnih članova u više sekcija. Svake godine u julu se održava manifestacija Kozarački etno, međunarodni festival pjesama i igara. Nadam se da vam se svidjela slika našeg sela. Dođite i mi ćemo vas rado ugostiti u našoj etno kući. Ciao!